Samo još komentirate i predsjednika Republike koji je najavio da će sve one koji glasaju za ulazak Švedske i Finske u NATO prije nego što Hrvati u BiH dobiju izborni zakon proglasiti izdanicima ili veleizdanicima. Ili on sam se svrstao među veleizdanike po svojoj vlastitoj definiciji? Ma gledajte, ja sam Zoranu Milanoviću govorio mnogo puta, svaki puta me prozvao, svaki puta sam odgovorio, odgovorit ću mu i uvijek i to na način kako, koji jedine razumije. Dakle, čovjek ima probleme, teške probleme, treba mu pomoći. I to je jedini način kako se s njim može razgovarati. Dakle, ja s njim ne mogu pomoći, imam u Zagrebu cijeli niz jako dobrih stručnjaka koji sam siguran njemu mogu pomoći, a ja nisam taj. Dakle, čovjeka moramo gledati kroz njegove probleme koji su iznimno teški, ne radi se o politici, nego se radi o nečem drugom. Dakle, možemo biti zadovoljni što promijeni mišljenje. Što, znači, možemo li biti zadovoljni što je promijenio mišljenje? Pa gledajte, njegovo mišljenje, dakle, njegovo mišljenje je postalo svima irelevantno. Dakle, on je, ono, pa vidite kako i međunarodni mediji danas govore o Zoranu Milanoviću, nazivaju ga klaunom, on je danas postao, gledajte, one snimke kada on stoji kao pale sam na svijetu tamo na summitu, nisu slučajne. Dakle, to je čovjek koji danas, nažalost, to je predsjednik moje države, ali nažalost njega svjetski državnici izbjegavaju. I to je, meni to teško vidjeti, jer on je ugledalo moje države zbog svojih populističkih izjava koje imaju jednu dublju pozadinu. A rekao sam, čovjeku treba pomoći i nemamo moći razgovarati o njemu na način da odgovaramo na smisao njegovih izjava, jer njegove izjave nemaju smisla, jer one imaju jednu dublju pozadinu koja je druge naravi. Razumijete me da ne izgovorim, da ne budem ovaj put eksplicitan, ali ako se on takne mene, dobit će eksplicitnost.